Dobro vam jutro, dragi naši gledatelji. Dobrodošli u jutarnji program Libertas televizije. Javljamo vam se uživo. Ovog petka smo u Wine & Tapas baru Rea Silvia. Biće ovdje jako puno gostiju, a bit će nam i lijepo, kao što već sada možete vidjeti, pun je stol, lijepe hrane. To se potrudila naša domaćica ovoga petka, Matea Pulić. Dobro nam došla. Dobar dan vama i svim gledateljima. Evo, ćemo li predstaviti što ovdje svega lijepoga ima? Može. Tu imamo jednu mesnu i sirnu selekciju, malo domaćega pršuta, imamo kobasicu od tovara, imamo sira iz ulja, pepelko sir i paški sir, malo sušenih rajčica, krekera. Na drugoj strani imamo jednu riblju selekciju sa lososom, slanim inčunima i mariniranim kozicama. I naravno, slatko, po tome smo i poznati. Znači, imamo našu malu slastičarnu gdje proizvodimo, znači, kolače za naša dva restorana. I tu imamo svega, kao što vidite. Imamo Pavlovu tortu, imamo tortu od pistacija, čokoladnu tortu, tortu sa vanilija kremom i jednu voćnu. Evo, teško je razmišljati pored sve ove hrane onako razborito, pogotovo oko kad je doba doručka, sad je 10 sati. Evo, Ines, meni pripada riba, tebi pripada meso, a za ovu sredini ćemo se nekako i dogovoriti. A možemo malo dijeliti. A pa dijelit ćemo, naravno. Ostavit ćemo nešto i za druge. Nego, da vas pitam, sezona, evo, puno im jeku. Dakle, ne čekamo i da počne, sezona je počela. Sretan prvi dan ljeta svima, službeno je sve otvoreno. Kako izgleda sezona kod vas? Ima li velike razlike između nekog običnog dana u sred zime i sezona? Pa mi sa našim tapasom radimo tokom cijele godine, tako da, evo, mogu se pohvaliti da tijekom zime, znači, imamo posao. Naravno, to je ljeti malo sve drugačije jer ljepše je vrijeme, opuštenije je, pa onda i terasa radi, ali nama, ono, sezona traje tokom cijele godine. Dobro, to je dobro, je li naporno? Pa malo je naporno jer ne možemo si baš priuštiti odmor, ali nema veze. Volimo to što radimo, tako da... Možemo li izdvojiti nešto da je posebno u ljetnim mjesecima? Što biste ljudima, ne znam, ljeti preporučili? Pa imamo veliku listu, na primjer, koktela za osvježice. Imamo, što se tiče hrane, imamo razne, znači, delicije. Imamo i ribu, jer ona, ajmo reći, ljeti malo laganija. Međutim, tu imamo i veliku ponudu mesa, od salata. Evo, svega pomalo. Dobro, što se uglavnom ljudi tiče, ovo bi moglo biti dovoljno. Pa da. Ali ono po čemu ste vi zapravo jako, jako već dobro svima poznati su vaše palačinke. A mi imamo izvrsnu vijest. Neko od vas, naravno, mi ćemo vas tratati, dobit će palačinke za dvoje. Možete povesti svoju djevojku, svoga mladića, svoju mamu, svoju baku, koga već poželite. A kako doći do tih palačinki, moći ćete vidjeti na našoj Facebook stranici nešto malo kasnije. Zato molim vas, budite stand by. Jel' tako? Častimo. Častimo. Nadamo se da ste i vi sada uz nekakvu kavicu, a ako ste blizu, mi smo tu u Lapadu, slobodno nam se pridružite u ovom našem prekrasnom ljetnom studiju u kojem će nam se uskoro pridružiti još puno gostiju. Ostanite uz nas, bit će tu još puno hrane i pića, ali tako? Hoće, naravno. Evo, hvala puno za sad, vidimo se mi tijekom cijele emisije, gledateljima još jedan put napominjemo, ako su u Žirulju, ako nisu, misle se gdje će poći na kafu, dođite, budite s nama, pridružite nam se slobodno. Danas nam je prvi dan ljeta, najduži dan u godini, ali i svjetski dan glazbe. U Dubrovniku su on već 9. godinu zaredom dočekuju uz festival Ana u gradu. A skoro nekako ravno sa Srđa došle su nam i naše gošće Ana Rusner, Sandra Bagarić. Dobro nam došle. Dobar dan, dobro jutro zapravo. Hvala lijepa. Dobar dan, mi iz treće smjene, evo da. Jeste li što spavale? Skoro direktno sa Srđa. Ja nisam spavala sad jedno 26 sati. Imamo puno kave na setu, ne brini. Super, imate dobre kolače, vi sviđa mi se. Kako je jutros bilo na Srđu? Pa, bilo je jako lijepo, jedna lijepa atmosfera, došlo je jako puno ljudi, dali smo sve od sebe glazbeno, lijepo je to bilo, ma prekrasno je bilo. Šta da kažem, svake godine mi je tako puno srce,
ovako kad to sve prođe uspješno i dobro, da ono, jedva čekam da se opet desi. Evo Sandra, vaše impresije od jutros, koliko često imate priliku pjevati u 5 sati ujutro i dočekivati sunce? Ovo je bila premijera u mom životu. Ja ove godine slavim 25 godina zaista umjetničkog rada, profesionalnog, ne brojeći vrtić, sad računate koliko imam godina. Ne, ja ne računam, ne. Dobro. I ovo je bilo prvi put, dakle, u 25 godina da sam stvarno pjevala u 5 ujutro, mada mi nije problem, ja se rano budim. Jutarnji sam tip i ujutro mogu funkcionirati, ali baš pjevati, do duše, ja sam rekla, ovaj put nije bilo visokih tonova, u smislu visokog CA3, nije bilo operno-operetnih tonova. Repertoar smo prilagodili da bude stvarno meditativan, lagano da uđemo u jedno buđenje. Naravno da je tu bilo i gradacije, ali ovaj zaista jedan lijepi program koji smo napravili. Ja sam rekla da Bog da ga prodali još koji put, jer stvarno je program za uživanje. Mi smo uživali, a vidjela sam i publika je stvarno bila zadovoljna. Evo, Sandra je, dragi gledatelji, bila rekla kako će ovaj put pjevati normalno. Je li to bilo normalno pjeva? Moje dijete meni davno prije reklo, mama, znaš ti pjevat normalno? Sam ja pitala kako je to normalno, pa onda kako su oni tad bili manji, rekao, pa onako koji je Jelena Rozga. Ja sam rekla, pa dobro, baš ne znam koji je Jelena Rozga, ali ja znam pjevat normalno ko Sandra Bagarić. I tako sam ja jutros pjevala kako pjeva normalno Sandra Bagarić, a to je recimo neka referenca onako kao Lara Fabian, to je neki smjer, onako šansona, kancona u tom nekakvom smislu. Tako da smo imali jedan lijepi program od Adagia, Caruza, Sole Mio je bio možda najzahtjevniji u onom smislu nekakvom pjevačkom sa visokim tonovima. Ljudi su najviše reagirali na neka Cijeli svijet sja u suncu, koji je himna dobrote, nade, nekako vjere u bolje sutra, puno optimizma. Ja u principu sve svoje koncerte završavam sa tim songom, sa tom prekrasnom porukom i publika uvijek je nekako i zanimiramo i stvarno pjevaju s nama. Baš onako Ana izvela ti prekrasni par Ave Marija koji su bili onako isto meditativni za fino lagano obuđenje. Onda sam došla ja pa sam malo ipak povisila tonus na publiku, da znalo ipak slušajte. Ali ta scena je toliko čarobna, taj izlazak sunca. Ovo je koncert koji ću ja stvarno pamtiti, pritom sam imala najležerniju haljinu u životu, koja je bila onako mala asocijacija na spavačicu, i pjevala sam prvi put u japankama. Dakle, prvi put u životu nisam imala štikle. Dakle, po puno situacija ću pamtiti taj koncert. Jana, zaista hvala ti od srca što si me pozvala, i mene i Darka. Imali smo divne probe, kod nas doma smo se nalazili, tako smo se dobro zabavljali. I mislim da smo napravili jednu finu energiju za neku buduću suradnju, onako, tako, bit će tu svega još. Pa mi se već veselimo. Pa mora sad Sandra doći do godine, jel tako? A dok je Sandra najavila da će ona pjevati normalno, Ana, ti si za večerašnji koncert koji je tako još pred nama, na kojeg svi vi možete doći, najavila da ćeš pjevati kako? Odnosno svirati. Kaj, nenormalno. Ne, nego... Mogu ja reći, dakle, ja sam jutro spjevala normalno i Ana je svirala na normalnom violončelu, a večeras Ana svira na električnom violončelu, znači bit će žešće, onako bit će ono, ispraćaj sunca. Žestoko. Žestoko će biti, da. Da, u biti ja vam večeras sviram pa na električnom čelu. Inače, to violončelo sad puni 18 godina, toliko ga imam. Puno ljeto je. Opće ne mrem vjerovala da je već toliko, samo on ima već 18, koliko onda ja pak imam. Ali ovo je već i 9. festival, Ana, u gradu, nekako tih 9 godina proletilo, jel se tebi čini... Da, ja zapravo po takvim situacijama i po prilikama, evo, kao koncerti, kao pozdrav ljetu, vidim kako vrijeme odmiče. A danas mi je nevjerojatno brzo proletio koncert, nisam se uopće snašla, sunce je već izašlo. Po prvi put ćemo ispratiti prvi dan ljeta. Imala sam dugo želju da napravim u jednom danu, kad je Svjetski dan glazbe i prvi dan ljeta je i dočekamo prvo sunce, da zapravo rastem u tom danu kao i dan, kao i život. I to mi je nekako bilo i poanta, da je svaki novi dan je poput novog života, i to me vuklo da napravim takav koncert ujutro. I onda kao tijekom dana još neki događaj, evo sad smo na događaju, jel? To je isto dio života, ovaj, i to kako slatki događaj. I onda na večer spratimo prvi dan ljeta sa zalaskom sunca na Sunset Beach Dubrovnik, to će biti jako lijepo, veselim se. Znači u 8 krećemo sa zalaskom, svirat ću modernu klasiku, ali ću krenuti ono tipa bolero, pa romantična romanca za dvoje, pa možda Mjesečeva sonata, mislim, ne možda, nego sigurno. I malo će rast program kako pada noć. Jer će biti još zapravo dan, danas je najdulji dan u godini. Tako, i dobro ga prevedite, i dobro je da ste započeli ovako s nama uz ovaj naš jutarnji program. Ma dođete k nama, ako ne ostanite uz male ekrane. Mi ćemo se družiti sve do 12 sati, bit će još jako puno gostiju. Budite uz naš program. Prez.
Dobar tek. Dobar rez. Tek. Idemo jesti. Uslast. Javljamo se ponovno iz Rea Silvije. Ne znam kako je vama, nama ovdje uopće nije vruće. Možda je razlog tome genijalno društvo, ova lijepa hladovina koja je u ovom restoranu i Wine & Tapas baru. A i dalje imamo fenomenalne goste. U našem su studiju Vojin Perić, ravnatelj kazališta slijepih i slabovidnih Novi život i glumica Suzana Blizanac, a oni su dio festivala Ana u gradu i sada će nam predstaviti u kojem su oni kontekstu tu da javiti događanja. Dobro nam došli. Dobar dan gledateljima, dobar dan vama. Dobar dan svima. Evo ne znam da, kako da se otmem ovoj gastronomiji, ali ajde, dakle mi smo kazalište slijepih i slabovidnih Novi život, najstariji teatar slijepih u svijetu i došli smo ovdje, jutro smo bili s Anom na Srđu, u subotu imamo jednu predstavu koja se zove Jučer sam se sjetio Plave, o kojoj kolegica može kasnije malo reći u nešto iz sadržaja, a u nedjelju imamo za djecu predstavu Čovječja ribica, ekologija u pravom smislu je ekologija duha, jer mislim da nam ekologija duha dosta treba. Hvala Ani koja nas je pozvala kao umjetnike, koja nas je pozvala sa respektom i koja nam je zapravo pružila mogućnost da nastupimo u jednom pravom, profesionalnom kontekstu i zapravo nam odalo neko prvo priznanje nekog statusa koji nam inače kao kazalištu fali, jer iako smo najstariji, još uvijek egzistiramo nakon 71 godinu kao udruga u civilnom društvu. Tako da poznatiji smo vani i to je uvijek tako da si u svom dvorištu zapravo manje bitan i manje poznat. Nama ste jako bitni, drago nam je da se danas tu naši gosti. Hoće li sada Suzana možda najaviti predstavu? Evo Suzana, Vojin je sam rekao da ćeš nam ti reći nešto više o predstavi koju možemo vidjeti u subotu. Dakle, mi smo jako, jako sretni što ćemo nastupiti u Dubrovniku, u Kneževu dvoru, gdje će se održati obje naše predstave. U subotu je predstava Jučer sam se sjetio Plave, to je predstava dokumentarističkog žanra, jedna vrlo posebna predstava, jedinstvena predstava, predstava u kojoj su glavni likovi, mislim likovi, četvero slijepih ljudi koji glume sami sebe. Dakle, mi publici pričamo svoje priče, odnosno pričamo o tome na koji način smo ostali bez vida, odnosno kako se srušio naš svijet i kako nas to nije obeshrabrilo da svoj život nastavimo živjeti punim plućima. Predstava je vrlo interesantna, vrlo poučna i svatko ko je do sada došao nije ostao ravnodušan, tako da vjerujem da će se i ovdje publici svidjeti. Evo Suzana, sama najava predstave je poučna, možemo samo zamisliti kako se ljudi osjećaju nakon predstave, no evo ja bih tebe još možda samo pitala kako si došla u kazalište slijepih i slabovidnih Novi život i koliko si već dugo tu? Pa ovako, ja sam zapravo u kazalište došla, na svoju prvu predstavu sam radila prije nekih 10, sad već skoro 11 godina, a sve je krenulo kroz osnovnu i srednju školu jer sam bila član dramske grupe i zapravo sam se kroz dramsku grupu zrazila kazalištem, to mi se jako svidjelo, počela sam prvo s poezijom, a onda sam logičnim slijedom došla ovdje. I evo, tu sam, obožavam kazalište, osjećam se odlično na sceni i sretna sam evo što mogu raditi posao koji volim. Evo, pretpostavljam da puno i putujete, sad vas je kazalište dovelo u Dubrovnik, ima li planova za odmor, stignete li se između predstave odmoriti, možda počne kupanje? U Dubrovniku, pa u Dubrovnik je predivan i rekla sam već, mi smo jako sretni što smo ovdje i dakako imamo vremena i za odmor i za kupanje i za druženje sa svim ovim predivnim ljudima. Jutro smo uživali u predivnom koncertu, uživali smo, zaista nam je predivno ovdje, atmosfera je divna, ljudi su divni. Hvala Ani što nas je pozvala i ja to moram ponoviti, evo, nezaboravno iskustvo. Evo i hvala vama što ste i nama vi jutros naše društvo.
I niste prvi put u Dubrovniku, je li tako? Ali prvi put u Kneževu dvoru. Ako mogu pozvat gledatelje, dakle, nismo prvi put, ja ovdje igram već, ja sam skoro 40 godina u kazalištu, u Dubrovniku sam igrao još i 80-ih, tako da imam lijepa iskustva, igrali smo svašta, komedije, tragedije. Ono što sam htio reći, pozivamo u subotu sve, dakle, Dubrovčane i njihove goste da dođu na ovu predstavu, ali u Kneževom dvoru u nedjelju je i Čovječja ribica, dakle, predstava za djecu. Mislim da je poučna i mislim da je neki nastavak zapravo predstave. Jučer sam se sjetio Plave i htio bih spomenuti nekoga tko je jako zaslužen za te predstave, a to je Petra Radin. Dakle, ona je redatelj obje predstave i ja se nadam, evo, to su zapravo jedine naše dvije predstave gdje su svi glumci slijepi. Tako da doista možete steći određena iskustva, biti drugačiji nakon predstave, porazbijati predrasude koje nas uvijek sputavaju i nakon ovih predstava će ih biti sigurno puno manje. Mi se pridružujemo ovim pozivima i pozivamo još jednom naše gledatelje, a sada bih vas zamolila da nam nešto izrecitirate, dajte nam ekskluzivu, molim vas, to jutros bilo na Srđu, ali evo za naše gledatelje, ma morate. Ma ja smijem neku treću, jel da? Da ne bude baš ono od jutros, zato što ću njome najaviti ovu predstavu, dakle u subotu. Ja se ne bojim svoje sljepoće, ali me plaši vaša. A možda me još više od vaše plaši njihova, jer njihova sljepoća može naškoditi i meni i vama. A vaša sljepoća može naškoditi samo vama, a meni žao vas jer vas trebam da mene moja sljepoća ne bi potpuno dotukla. Žao mi svih koji me žale, pa se bojim da ćemo od silne uzajamne žalosti proplakati i pretvoriti se u klupko slanog tekućeg kamena od kojeg duša vene i svijet se gubi na pamet. Ostanite i dalje uz naš program. Dobar vam dan, naši poštovani gledatelji, sad već tako možemo reći, družimo se u ovom jutarnjem dijelu programa, javljamo se uživo iz Rea Silvije, a nekako možete naslutiti po našim gostima da nam je ljeto baš započelo i da se zapravo sad svašta događa u gradu. I večeras imamo jednu predpremijeru, a kojim započinje ovogodišnji Midsummer Festival. S nama su zato Jelena Maržić, Darija Mikulan, Dražanetić, dobro nam došle. Dobro jutro svim vašim gledateljima i dobro vas našli. Evo dobro vam jutro. Za početak možemo li odmah prokomentirati te fenomenalne majice koje zapravo najbolje najavljuju. Tako je malo. Malo džin. Dakle, to je ovogodišnja premijera. O čemu se radi, s čime otvaramo ovogodišnji Midsummer Scene Festival? Pa evo, prije svega, otvaramo ga večeras na Svjetski dan glazbe i na prvi dan ljeta. Koncertom na Stradunu sa Dubrovačkim simfonijskim orkestrom i sa genijalnim Mateom Meštrovićem. Darija će isto imati jednu malu ulogu u svemu tome, jeli, na Stradunu. Možda ćemo je vidjeti, evo, i kao Juliju. Kao Juliju. To će biti u stvari jedno otvaranje našeg festivala, a sutra i već večeras imamo preview night kao, jeli, jednu generalnu probu Romea i Julije. Romeo i Julija, ne treba se previše pričati, svi znaju za tu veliku ljubavnu priču, najpoznatiju, i smjestit ćemo je u 60. godine u Veroni, sukobit će se dvije mafijaške obitelji i mislim da će to biti jedna krasna priča, ajmo reći suvremena, jeli? Zvuči sjajno kao i svih ovih godina, no međutim i ove godine ste pripremili zapravo jedno malo iznenađenje. Navikli smo nove predstave na engleskom, ali? Ali imamo, dakle, iznenađenja. Evo, glavna produkcija, što je Jelena rekla, Romeo i Julija, redatelj Sean Aita, nagrađivani redatelj, deveteročlani ansambl koji predvode mladi Romeo i Julija. Uz njih, znači, koji će odigrati tu predstavu 14 puta, imamo 27. lipnja kada naši glumci odmaraju predstavu Ja koja imam nevinije ruke, koja je napravljena prema životu Vesne Parun.
a zajedno sa Vesnom Parun taj tekst je osmislila Vesna Tominac-Matačić, glumica koja to i glumi. Ivan Leo Lemo je režirao i oni su već imali do sada 90 izvedbi te predstave, koja je prije koju godinu bila na Edinburgškom festivalu i za engleski titel odigrala nekoliko tjedana i dobila sjajne kritike engleske publike, engleskih časopisa. I evo, za sve naše sugrađane, za sve naše goste, mi radimo tu predstavu 27.6. s tim da će ona biti naravno na hrvatskom, ali ćemo imati engleski titel, jer prije svega smo mi hrvatska produkcija na engleskom jeziku, pa evo vjerujem da će i naši koji kažu joj mi to ništa ne razumijemo na engleskom doći na svoje pa moći poviriti jednu takvu predstavu. A osim što igramo Romea i Juliju toliko dugo, završavamo 6.7. u Kneževom dvoru sa jednim fantastičnim kabareom. Sarah Louise Young, Michael Ruston su jedan dvojac koji zajedno radi 20-ak godina, koji pjevaju na West Endu, koji su dugo godina na Edinburgh Fringe-u, sad su upravo na američkoj turneji i oni nam donose jedan kabare pod nazivom Pjesme za zaljubljenike i ostale maloumnike. To bi bilo na engleskom Songs for Lovers and Other Idiots, tako da vjerujem da će se svi jako dobro zabaviti u dvoru. I u stvari sam highlight cijelog festivala, gdje smo neobično ponosne i Jelena i ja, jedna divna dugogodišnja suradnja s Domom Marina Držića iz nekih programa koja je dovela i do prevoda Dundamaro na engleski jezik, koji je preveo naš Filip Krenus, koji je naš producent i glumac Mica Marcin festivala. Ove godine u suradnji s kazalištem Marina Držića Paolo Tišlerić će režirat, a igrat će dio našeg ansambla Uncle Mario Reexaminate. Znači, vraćamo se nekako u suštinu Uncle Mario, Dundamaro, evo počela sam i ja petljet na engleski. Bazirano je dakle na tom tekstu, ali će biti to na Paolov onako redateljski način ispričano. I jako smo ponosni da ova predstava je pozvana na Shakespeareov festival u Gdansku, gdje smo počasni gosti u glavnom programu i 1.8. igramo čak dvije predstave, što je zaista sjajno doći na jedan tako etablirani festival i našeg Držića pokazati svijetu. Evo, u ovih 6 godina festivala, ako se ne varam tu u Dubrovniku, puno toga se događa, pa eto, putujete i u Gdansk. Gore ćete se možda malo i rashladiti u ovim vrućim ljetnim danima koji su pred nama, ali evo našim gledateljima Ines da kažemo da mi i ovom prilikom dijelimo karte za neke od predstava koje smo sad najavili, Romeo i Juliet. Tako je. Dijelimo jedan puta po dvije ulaznice, tako opet nekoga možete povesti sa sobom, a ono što bi ja sad voljela naglasiti zapravo da je jako puno Julija došlo na audiciju, jel tako? Kako ste onda odabrali onu pravu? Kako su sada zapravo glumci u ovom predpremijeru? Pa evo, jako puno smo ih zapravo imali, jako smo se iznenadili na audicije u Londonu i redatelj imao jako težak posao u stvari, jer ne samo da je njemu trebalo odgovarati i samoj koncepciji predstave, već i Romeu. Je li morala se roditi nekakva kemija da bi uopće se izrodila predstava, jel? Tako da izbor je pao na Đorđu, koja je prekrasna mlada glumica, prelijepo izgleda na sceni, a naš redatelj je već imao prilike s njome surađivati, završila je isto tako najbolje glumačke škole u Londonu i evo, kao prva velika uloga, zar može biti ljepše, dobila je glumi Juliju, jeli? Tako je, Juliju u Dubrovniku ne može doista biti ljepše. Hvala vama što ste uspjele doći, znamo da vam je prenatrpan raspored, vi ste tu i organizacijski vrlo zaposlene. Puno hvala što ste ipak skoknule do Lapada, javile se našim gledateljima. Vas ću još jedan put posjetiti da nešto kasnije posjetite naš Facebook, tako da možete doznati na koji način možete doći do ovih ulaznica. Mi ćemo se sada odjaviti sa jednim glazbenim brojem, a taj glazbeni broj će vam otkriti koji su naši sljedeći gosti. Podigni čašu na zdravi svima, sve nas je manje, ali još nas ima. U srcu vatra, u duši plima, podigni čašu dok još nas ima. Ajmo još jednu za jučer, za danas, za one kojih nema, i jednu još za nas. Pa onda još jedno za sve što je bilo, za trpezo punu kad kolo se vilo. Od
čašu, na zdravi svima. Sve nas je manje, a još nas ima. U srcu vatra, u duši plima. Podigni čašu, dok još nas ima. Podigni čašu, na zdravi svima. Sve nas je manje, a još nas ima. U srcu vatra, u duši plima. Podigni čašu, dok još nas ima. Ajmo još jednu za sreću, za togu, za bolje sutra, nalijmo drugu. Pa onda još jednu za sreću, za boli, onoj koja čeka, koja nas voli. Podigni čašu, na zdravi svima. Sve nas je manje, ali još nas ima. U srcu vatra, u duši plima. Podigni čašu, dok još nas ima. Podigni čašu, na zdravi svima. Sve nas je manje, ali još nas ima. U srcu vatra, čašu, dok još nas ima. Podigni čašu, na zdravi svima. Sve nas je manje, a još nas ima. U srcu vatra, u duši plima. Podigni čašu, dok još nas ima. U srcu vatra, u duši plima. Podigni čašu, dok još nas ima. Dignimo čašu, dok još nas ima. Dragi naši, evo nas u Wine & Tapas baru, Rea Silva, i dalje smo tu, nećemo se lako odavde ni maknut, kako nam je lijepo. Cijelo vrijeme kažemo da nam se i pridružite ako ste u Primici, ako ste negdje u blizini. Ono što smo najavili malo prije je bio glazbeni broj koji će najaviti naše današnje goste. Sve jasno, bila je to pjesma. Ajmo još jednu, Klape kaše, s nama su ovdje Vicko Dragojević i Alen Roki. Dobar vam dan i dobro nam došli. Kako ste? Dobar dan. Super, lijepo se nas ugosti. Lijepo. A tek ćemo vas ugostiti, ali to ćemo nakon razgovora. Nego je Vicko, na samom početku, bio si na Srđu jutros, kakvi su tvoji dojmovi? Krasno je bilo. To je nešto što bi trebalo raditi svaki dan u godini. Svaki dan na Srđu petura? Svaki dan na Srđu petura. Odlično. Recept za dobar život, Vicka Dragojević, ali zvuči zapravo sjajno. Da. Dočekati te prve sunčeve zrake i budit se uz glazbu. Zamisli sam. Prostavili smo, zvuči baš lijepo, prostavili smo dan glazbe na najbolji mogući način. Apsolutno, slažem se. A vi ćete zapravo nastaviti u tom tonu, evo već sada možemo najaviti neke nove materijale. Tako je, naš novi album, evo samo što nije izašao, sve spremno. Snimali smo, cijelu zimu se radilo, bile su probe, bilo je vruće i zimi kod nas. I evo čekamo datum, bit će to sigurno ovog ljeta, i album Tezoro izlazi, treći album Klape kaše, sa svim poznatim stvarima koje smo sve ove godine imali na raznim festivalima. Evo, vi ste u klapskom svijetu pobrali gotovo sve nagrade, one najprestižnije koje se mogu dobiti. Jeste li, kad ste se osnivali, uopće zamišljali da ćete u tako kratkom vremenu dobiti sve to i ostvariti sve to što jeste? Pa kad smo se osnivali smo mislili o drugim stvarima, bilo nam je najbitnije se sastati i nekako se grupirati i da to liči na nešto, to je bio taj plan. Međutim, jednostavno se sve otvorilo, možda se moglo čak i malo prije otvoriti, da budemo iskreni. Lijepo to krenulo sve. Ali evo, od momenta kad je krenulo, moramo reći, te 2011. prva nagrada na Mišu, pa 2012. su bile neapsolutne pobjede i to je sve krenulo. Nekako su sve postožilo samo sebe, krenulo dosta brzo naprijed i onda je sad trka da se održi taj neki tempo. Ali
su krenuli na zdravim nogama, pa onda je samim time to sve i potrelo kako treba bi. Evo kako ovo lagano zvuči, tako, to je sam, sve, to je tako došlo, samo od tako, sebe, tako. Ali to je tako kad je tu dobra ekipa, kad je dobra pjesma. Što vas sve očekuje ovoga ljeta? Hoće li biti radno i za kakve se sve festivale pripremate? Evo, ovo ljeto, danas je počelo ljeto, odmah večeras možete u G s klapom kaše ulicama našeg grada. Ja se nadam već našim građanima poznat program, prošetajte iza 10 večeras, bit ćemo na skalinima Dominikanaca. Sad vremena, baš ono što je zapravo klapa kaše, od kapele do instrumenta, baš ono kako naši građani. Pa ja se nadam, u ljetu će imati više prilike to i čuti. CD-ovi su isto tu, još uvijek oni koji su ostali prva dva, Dragom Republike i Rego. A ovaj treći će tijekom ljeta isto tako doći, pa ćemo zajedno s našim sugrađanima, ja se nadam, lijepu promociju napraviti isto tako negdje u ulicama našeg grada. A cijelo ljeto, naravno, festivali. To je ono što smo cijelu zimu pripremali. Biće tu neizostavni Omiš. Ove godine idemo s novom skladbom. Zove se Stan od Jave mi razdili. Ići ćemo i na već ko zna koji put Kaštela. Kaštelanski džir ima festival koji svake godine je neka nagrada. Vicko piše dobre stvari. Tako da će tu biti Marčelina. Od ostalih festivala neizostavna za kraj ljeta je Makarska, bit će tu i festival Klape pjeve u Gospi Sinjskoj, tako da smo i negdje po sredini ljeta tu. A moramo reći da imamo i jako puno koncerata, najviše gore je Šibensko-Zadarsko područje, tako da smo zapravo svaki vikend smo na putu, stalno smo negdje. I vjerujem uz neku to kombinaciju nas sa Stradunom i nastupima koji će biti promocija, što je Alen rekao, promocija albuma, im bit će jako, jako radno ljeto. Evo, kako mi se čini po svim ovim festivalima koji su najavljeni, vidjet ćemo se ovo ljeto dosta, ako budete donosili kao i do sad svaki put s jednoga nagradu. Evo možda još da pitam u Tezoru. Tezoro je tu, koliko ste radili na albumu, autori imali nekih iznenaženja, nekih novosti? Pa, na albumu smo radili jako dugo, zapravo smo mi taj album snimili dva puta. Svaku pjesmu barem dva puta, evo sad je bio spot, ajmo još jednu, smo snimili tri puta. Jer nekako rekli smo kad već se CD-ovi ne prodaju, kad to već, kad diskografija kao takva je na aparatima, da barem napravimo album, da smo mi zadovoljni. I onda smo snimili, pa nismo bili zadovoljni, pa smo ponovo, ono što album donosi, to naravno, to su većinom moje skladbe. Ono što možemo reći, tu je pjesma Rusulica, to je možda posljedna kompozicija Žele i Usća Doda Žele, i jedina zapravo koju smo snimili s njime. I bit će dvije omiške skladbe, ali ostalo su sve pjesme s instrumentima, tako da su to pjesme od Petrunjele, dajmo još jedno, zapravo sve pjesme koje su i bile po ovim festivalima s instrumentima, koje se vrte po radiju, plus dvije, tri nove koje još naši slušatelji nisu i vaši gledatelji nisu imali prilike čuti, tako da i poznato i nepoznato sve zajedno. Ono što bi svakako volio reći, ovo nam je treći album Tezoro, i na njemu smo radili dugo, ali klapa kaže zapravo imala četiri albuma. Jedan od njih je bio sa orkestrom, zvao se Djelo, Kaša i orkestar. Pjevali smo najljepše ove trobadurske pjesme. Tu smo se muku mučili, izgubili smo dvije godine uništa jer nas je tehnički jedan gospodin uspio ne snimi kako treba. Pokušali smo popraviti, nije uspjelo. I onda smo, nažalost, taj materijal morali baciti sa strane. A jako nas puno ljudi pita za njega jer je bio divan koncert na Ljetnim igrama prije par godina. I još niz takvih koncerata po gradu. Ali evo, s obzirom sad kako je, nažalost, parati do Djelo, mi smo tu u Arajdani, orkestar Arajdan, vjerujem da će taj koncert još se puno izvodi po gradu. Evo, kako kažete, snimili ste sve stvari dva puta, neke i tri, pa zašto ne taj album dva, tri puta, što ima veze? Ima još prilike. Biće prilike, a evo moram vas pitati, vas jako puno uklapi, svi ste muškarci, što je to ono što vas drži zajedno? Bude li nekad nekih svađa, evo ja sad hoću nekakav skandal na našoj televiziji, jutarnjem programu, nekoga, ali je. Hoću li ga dobiti? Naravno da ne, sve se na vrijeme, godine su tu već neke, da se sve na vrijeme zna smirit. Ako išta bude na početku, odmah se to smiri, osim toga pjesma je tu koja, ja mislim, svakoga smiruje i sve živo može spasiti. Tako da nećete to od nas čuti. Tako, evo mi smo danas zapravo baš u nekako glazbenom tonu, kako bi drugčije bilo na prvi dan ljeta, na Svjetski dan glazbe, međutim malo ćemo pomrsiti konce pa će naši sljedeći gosti biti iz sportskog svijeta. Toliko za sada, ostanite uz naš program i vrlo brzo ćete doznati o kome je riječ.
Evo nas ponovno u Rea Silvi. Kao što smo obećali, malo ćemo se sa glazbe prebaciti na sport. Ovih dana u Dubrovniku se održava dječji Grand Slam turnir Dubrovnik Dub Bowl, šesti po redu, a na njemu sudjeluje preko 60 država iz cijeloga svijeta, naravno, odakle bi bili. Sa mnom su danas tu organizatori i direktori Dubrovnik Dub Bowl festivala, Pero i Pasko Barović. Dobro nam došli. Dobro nas pozvali. Evo ga, koji je danas dan turnira? Zapravo već je sve počelo u ponedjeljak. Što nas još očekuje do nedjelje kada je zatvaranje? Pa evo, danas se približavamo kraju. Danas su četvrtfinalni mečevi koji će završavati danas negdje do 2 sata. Nakon tega se igraju polufinalni mečevi parova. A za sutra nas očekuju velika finala utješnjih turnira, finala parova i polufinalni mečevi glavnog turnira. Dok u nedjelju počinjemo, završavamo sa finalnim mečevima koji bi trebali početi popodne od 2 sata pa negdje do 8 sati. Dubrovnik Dub Bowl iz godine u godinu samo je rastao. Evo, ove godine možete se pohvaliti sa sudionicima iz Kanade, Brazila, Indije. Koliko je zapravo djece na vašem turniru? Pa upravo tako. Znači, popularnost našeg turnira se proširila na 63 države svijeta i sama činjenica da smo gostili ovih proteklih 5 godina preko 900 djece samo dava jedno naše osobno zadovoljstvo. Ove godine, evo, kao što se spomenuo, meni je drago da i dalje imamo nastupe zemalja koji najviše ulažu u tenis, budući smo mi, ajmo reći, do 11 od 13 godina, to su neki početci teniski, a znači nama dolazi iz godine u godinu, dolazi Kanada, Velika Britanija, či zemlje koje najviše ulažu. Ali evo i ove godine smo dobili neke egzotične zemlje, kao što ste već napomenuli, znači iz Nepala, iz Katar, Indija, tako da je uistinu jedna nova atmosfera na ovogodišnjem dudbolu. No, drago nam je da svakako su tu i naša djeca, djeca iz Hrvatske, pa pozdravljam Neru koja nam je iz Osijeka. Koliko već puta si ti sudjelovala na ovom turniru? Jesi u Dubrovniku prvi put? Pa ne, nije mi ovo prvi put, već sam četvrti put na ovom turniru. I kakva je atmosfera? Zašto ti se ovdje sviđa? Pa, ne znam, sve veselo, ima jako puno djece. I uvijek se nekako s prijateljima, sa nekima iz druge države i tako, i ne znam, svake godine je uvijek sve bolje i bolje. Kakva je trenutno situacija što se tiče samog natjecanja, Nera, za tebe, je li uspješna? Pa je, da, uspješna. Evo, danas igram četvrtfinale. Želimo ti sreću, držat ćemo fige za tebe. A koliko zapravo djece sudjeluje, dovoljno govori podatak da ste morali uz terene na Gospinom polju koristiti i terene na Babinom kuku. Jesam li u pravu? Jesi, upravo tako. Znači, na ovogodišnjem Dub Bowlu nastupa 150 djece. Međutim, koliki je sam podatak, koliko je teško organizirati ovakav projekt i zašto općenito niko drugi se ne usudi, i zašto možda mi slovimo za svjetsko prvenstvo 11-13 godina, govori podatak da u 7 dana na terenima uz tenis centar Dubrovnik igramo i na Babinom kuku od grupacije Valamar, imamo preko 430 mečeva. Jedan Roland Garros, koji svi pratimo na televizijama, ima 443 meča. Međutim, Roland Garros traje 2 tjedna i ima sigurno puno ljudi koji su uključeni u taj projekat, tako da evo, ono što je nama osobno, evo, cijeloj ekipi tenis kluba Raguza, pričinava da uz 150 djece, znamo koliko je težak taj sport i kako u konačnici jedan je pobjednik, u nas većina djece, da ne rečem sad sva djeca, odlazu sa osmih. Evo i Nera već napomenula da svaki godin je bolje i bolje, mi smo sve organizirani i organizirani jer ovo je 6. godina i volio bi se zahvaliti svim sponzorima i tako reći ambasadima grada Dubrovnika, jer mi ne samo da se bavimo tenisom, da imamo 430 mečeva, imamo jako bogat popratni sadržaj. Znači, s pomoć naših sponzora, to je ambasadora, mi pokušavamo i promovirati naš, složit ćemo se, najljepši grad na svijetu, gdje hoćemo da pokažemo tim ljudima iz svijeta putem svih društvenih mreža, i nas inače prati, kao što znate, što iz tri države, koliko je naš Dubrovnik lijep, koliko je naš Dubrovnik u biti zaslužio ovako jedan veliki projekt.
Najljepše je, složit ćemo se svi, kada se igraju oni mečevi na Stradunu ispred crkve Svetog Vlahama. Ne postoji bolji teniski teren na svijetu. A imam i podatak da zapravo nije ovo samo dječja igra. Jučer su neki mečevi trajali 3 do 4 sata. 4 sata meč, Pero, je li istina? Istina, to je nevjerovatno. Kao je to bila borba koja je izjednačena među dva igrača bila, to je bilo nevjerovatno. To je izgledalo kao profesionalni meč na televiziji. Mi smo svi bili stvarno ugodno iznenađeni kako djeca igraju tenis. I podnijeli su i fizički ove strašne temperature koje su ovih dana u Dubrovniku. Tako je. A osim što se zapravo ovdje govori o tenisu, naravno turnir je natjecateljskog karaktera, vi jako puno radite s djecom, učite ih o fair playu. To vam je jako bitno, ali tako? Tako je. To je možda najvažnije. Znači, najvažnije da djeca osjetu da je ovo sport u kojem je važan taj fair play. Nije važno samo ko će pobijediti, ko će izgubiti, nego važno da se oni kroz taj sport razvijaju i napreduju kao osobe, kao ljudi. Tako je. A netko od njih, pobjednik je nažalost uvijek samo jedan, dobit će i vrlo vrijedne nagrade. Hoćemo li reći o čemu se radi? Nije ovaj reket i ove teniske loptice tu za ludu. Evo ovako, kao što vidite ove loptice, zahvaljujem se Robert Söderlingu, inače poznatom svjetskom igraču, ima svoj proizvod loptice. Nama na turniru mi potrošimo 1290 loptica. I evo, hvala njima što su nas podržali u ovom projektu. A onaj, uz što je Pero najavio da uz toleranciju, jeli te, međutim, 63 države, znate koliko i manje se razumiju djeca i tako dalje, bavimo se tim dijelom, ali onaj osnovni neki, možda moj osobni, evo, bratova želja, znamo kako smo mi bili mali, kako je, nažalost, nas je pogodio rat ovdje, nismo imali neke mogućnosti, išli neke veće turnire, nismo imali, sanjali smo uvijek o takvom nekom turniru, da ćemo negdje poći na neku Ameriku, neki Orange Bowl, tako da smo, evo, i uspjeli kroz ovaj turnir, upravo za našu dubrovačku djecu, da se ne bi više dogodila generacije kao što su naše, zatim hrvatski, ako je naravno neko drugi pobjednik, da osiguramo najbogatiji nagradni fond. Znači, Dubrovnik Dudbol glasi za najbogatiji nagradni fond u njujorskom tenisu. Radi se o razvojnom turniru gdje pobjednik, osim što dobija status slave i pozivaju ga na milion drugih turnira, prepoznaju ga kao našega pobjednika, dobiva nagradu gdje potpuno besplatno sudjeluje u pripremnom kampu IMG Academy. Znači, to je najveća akademija na svijetu gdje oni dolaze kao pobjednici Dudbola i potpuno besplatno se pripremaju za američku turneju, a znamo koliko je to bitno za taj cijeli razvojni program. Uz to osigurali smo i Yonex ugovor, da dobiju godišnji ugovor, da ih prepozna jedna jako bitna teniska marka u svijetu, da dobiju uvjete da igraju s najboljim reketima na svijetu. Zatim, to je tek početak, znači dobijaju pobjednici do 11 godina, dobijaju poznice, jedini na svijetu smo mi koji davamo poznicu za Les Petit Tas. To je turnir prvenstva svijeta do 14 godina. Znači, i to nam je dalo potvrdu da smo na pravom putu, te zatim pozivaju nas druge federacije, kao Bugarska federacija dobijaju poznice. Također mi organiziramo međunarodno prvenstvo do 18 godina gdje nagrađujemo sa pozivnicama za pobjednike do 13 godina. Znači, ponovno ova sva djeca, znači svi ovi 900 djece koje smo ugostili kroz ovih 6 godina će nam se ponovo vratiti. To je jedan novi projekt tenis kluba Raguze gdje želimo da sva ta djeca koja su došla u početnim nekim razvojnim godinama ponovno se vrati u Dubrovnik, a sigurni smo nakon ovih uspjeha što vidimo kroz 7 dana u tenis centru da će sa zadovoljstvom se vratiti. A doista jedna sjajna priča iz Dubrovnika, evo možda nismo ni sami bili svjesni koliko sjajna. S vama je od samih početaka i naš proslavljeni tenisač Goran Ivanišević. Koliko vam je u tim početcima značila njegova pomoć? Pa iznimno je bila značajna njegova pomoć. On je bio naš prvi partner u temu svemu koji je sa svojim kampom koji se događa u Dubrovniku 5 godina u nizu je pomagao i na neki način privlačio tu djecu. On je čak i dok je putovao po svijetu govorio ljudima o tom turniru. Nosio naše majice, trenirao tim majicama s Marinom Čilićem i tako su ljudi su pitali šta je to, gdje se to događa, čemu se radi, tako da on strašno puno pomogao. Mi smo mu strašno zahvalni na temu. Ta dobra energija se odmah prepozna. Hvala vam puno što ste bili naši gosti. Evo, želimo da sve prođe dobro do kraja turnira, do nedjelje kada je samo zatvaranje. Hvala još jednom što ste bili s nama. Zvaćemo vas i pratit ćemo vas i dalje. A vas, dragi gledatelji, evo danas samo darujemo. Darujemo vas sa 3 paketa ovih teniskih loptica koji su nam omogućili, evo, naši partneri iz Dubrovnik Dubu Bola. Na našem Facebook profilu ćete saznati kako
lako i to dobiti, a za dugo toplo ljeto potrebno vam je ponekad izaći malo i na terene i malo odigrati tenis. A sada ćete u prilogu koji je snimio naš kolega Martin Šeperić vidjeti kako je to zapravo izgledalo proteklih dana na Dubrovnik Dubolu. Najbolje ćete moći doživjeti tu atmosferu. Ostanite uz našu televiziju, vraćamo vam se vrlo brzo. Kad je hrana u pitanju na Libertas televiziji, tu sam nekako uvijek ja, ali titulu mi je ovaj tjedan nekako preuzela Ines. Ines, ovaj tjedan ti je bilo jako loše, bila si po onim restoranima gdje ja nisam još stigla. Pa kad ti ne voliš kinesku hranu, je li to istina? Ja sam čula da ti samo voliš ove naše okuse zavičaje. I ti to tako pred kamerom. Pa jesi li vodila tu emisiju cijelu ovu zimu? Ja sad ne znam što je ovo. Jesi li vodila tu emisiju? Jesam. Hoće li biti i večeras u programu? Jesam, naravno. Večeras okus i zavičaj od 20 sati. Možete pogledati kako nam je bilo. Opet smo bili u Konavlima, bili smo u Vinici Monković. Šalim se, ja, bilo je meni prekrasno. Nego gdje si ti bili? Eto, mene smo žrtvovali za kineski restoran koji je otvoren početkom lipnja na Babinom Kuku. A što se sve tamo nudi, možete pogledati u prilogu koji slijedi. Restoran Azija prvi je tradicionalni restoran kineske nacionalne kuhinje koji je u 90-ima otvoren u Zagrebu i Hrvatskoj, a početkom lipnja ove godine svoje vrata otvorio i u Dubrovniku, na Babinom Kuku. Mi već imamo restoran u Zagrebu i onda poslije smo došli baš u Splitu. Sada baš namjerno smo htjeli naći mjesto da otvori kineski restoran u Dubrovnik.
zato što Dubrovnik je najpoznatiji grad u Hrvatskoj, zato namjerno to smo radili. Restoran Azija otvoren je svakog radnog dana od 11 sati ujutro. Jela se rade po tradicionalnim recepturama, a za domaće se odobrava popust od 10%. Jela se pripremaju i za dostavu, a ono što svakako morate probati je... Meni uvijek predloži gostio da naruči najprije lolice, kisel ljuta juha, i ako oni voli neki specijaliteti, onda probate naše ravioli, dim sum neki. I glavno jelo, najbolje mi je piletina gumbao, patka. Hrskava patka kod nas je ekstra. Najbolje hrskava patka sa slatko kiselo umak. To je, da, i još imamo onaj specijaliteti tijeba. To je neki posebna tanjul, da grije se. Peče se i mongolsko meso, to možda sve znaju, mongolsko meso. I deset, i zapravo jedino mi imamo ovaj pohani sladoled. Iza lanca restorana Azija stoji najpoznatija ambasadorica azijske gastronomije u Hrvatskoj, gospođa Tong. Obiteljski je to posao, priča naša sugovornica. Ja tek sam došla kad sam bila 15 godina, znači 7 godina sam bila tu, a roditelji već doživi preko 15 godina. Interijer restorana uređen je u azijskom stilu. Pun je drvenih detalja i bambusa, lampiona, no tu je nešto i za sreću. To je kao da možemo zaraditi puno novac. To je to nešto označi simbol. Na zidovima dubrovačkog restorana su i fotografije poznatih Hrvata koji su u zagrebačkom restoranu Azija slavili kineske nove godine. Među njima i svi hrvatski predsjednici. Od tada do danas broj kineskih turista u Hrvatskoj samo je rastao. Prošle dvije godine to je jako, jako je narasao kineske turiste. Oni su već počeli posjetiti u Hrvatskoj. Zapravo to je onaj koji je svjetska utakmica, nogomet. To je najveće. Kinezi sve gledaju to i onda su oni znali, a Hrvatska. Prije možda nisu znali. Oni pitaju, a di si išla u Europi, koje zemlje? Ja kažem Hrvatska, a oni možda ne znaju, a sada sve znaju. A sasvim smo sigurni da će vrlo brzo svi saznati i za dubrovački restoran Azija na Babinom Kuku. I zadnje, ali ne manje važno, cijene su pristojne. Dragi naši gledatelji, ponovno smo s vama, družimo se sve do 12 sati, još kratko vremena nam je ostalo. Ljetni dan nam je danas prvi u gradu, a da je ljeto doista došlo možete vidjeti po onim poznatim licima koje susrećemo u našem gradu, a inače ih samo gledamo na televiziji. Jedna od takvih je i Anita Malenica, koju smo evo našli ovdje na kavi u Reje Silvije. Dobro nam došla. Hvala na pozivu. Evo nekako danas kod da smo preselili jedan dio Zagreba ovdje kod nas u Dubrovnike, cijelo jutro kroz naš ljetni studio prolaze nam ljudi iz Zagreba, uglavnom malo je ovih izgrada i to tako obično bude ljeti. Anita, koliko ste često u gradu? Pa dosta često, bila sam nedavno baš i gošća na vašoj televiziji, predstavljali smo naš projekt Žene i mediji, tako da prije mjesec i pol dana sam zadnji put bila, baš tu u Uvali sam bila u jednom hotelu. Evo, ovo je savršena situacija. Žene i mediji. Znači, tri žene u kadru jedne televizije. Kakve smo? Jesmo dobre? Ma, izvrsne ste. Baš vas slušam cijelo vrijeme. Ono, baš je sretna televizija koja ima ovakve dvije voditeljice. Sad znači, jedan pogled u kameru. Kako vam je tu? Na godišnjem ste ovaj put ipak? Da. Nekoliko dana starogodišnjeg sam iskoristila i došla malo u Dubrovnik na kratki odmor. Ono što se treba iskoristiti do 31.6. Tako je.
pošto je bolje iskoristiti nego da propadne, onda sam ja logično iskoristila. I kako provodite vrijeme u Dubrovniku? Lijepo. Družeći se s prijateljima, čitajući, spavajući, kupajući se u predivnom čistom moru. I to, zar može biti nešto savršenije od toga? Zvuči sjajno, da. Da, ali ja ću to sad malo pokvariti ovim pitanjem. Što se tiče posla ovo ljeto, kakvi ste s poslom, je li ga više, je li ga manje? Posla je uvijek puno, ali mi smo od veljače do nedavno dijelili fond za pluralizam, kao što znate, i to je veliki posao. Najprije smo pravdali stari fond, a sad smo dijelili novi, tako da smo imali jedno 3-4 mjeseca puno posla, baš smo se naradili, a ja sam baš bila prije nekoliko dana u Barceloni na sastanku regulatorne mreže mediteranske i nastavljamo sa tim našim projektom o nasilju, kako su naše tri velike televizije pratile nasilje nad ženama. I mogu vam reći da su naše nacionalne velike televizije zapravo imale jako dobar rezultat u odnosu na ostalih 8 zemalja iz mediteranskog bazena. Jako dobro i profesionalno se pristupilo toj temi, što nas iz regulatora jako veseli. Čini mi se da u medijskom smislu u tome itekako napredujemo, da je ta svijest o potrebi zaštite onih koji su ugroženi, posebno žena i djece, jako sve više i više napreduje. Tako da me je to baš razveselilo. Uzmimo, kad smo usporedili sve te rezultate, ispalo je jako lijepo, imali smo se ono s čim predstaviti među našim tim kolegama u Barceloni. Lijepo je zapravo čuti, obično se u novinarstvu u posljednje vrijeme priča o onom lošem kontekstu kako se sve srozalo, eto ipak ima i svijetlih primjera. Rekli ste da ste već godinama tu naš gost u Dubrovniku. Možete li malo usporediti grad danas i grad prije 10-15 godina? Ja se čak ne mogu reći ni da sam gost. Ja imam tu nekoliko jako dobrih prijatelja. Obitelj Martinoviće, uzmemo, su moji prijatelji dugogodišnji, gospođa Šujica, to su ljudi, moja zlata u gradu, to su ljudi s kojima se uvijek rado vidim i s kojima se podružim, i zapravo preko njih sam zavoljela ovaj grad. I mogu vam reći, ja sam rođena u Splitu, moji su porijeklom iz Imotskog, Zagreb je moj izbor, ali možda kada bi trebala mjeriti koji mi je grad najdraži u Hrvatskoj, to bi bio Dubrovnik i Vukovar. Su mi, uzmemo, dva grada koja su mi onako jako draga i jako bliska. Eto, drago nam je da smo mi jedan od tih gradova. Obično za nas Dubrovčane kažu da smo onako hladni, da jedno govorimo, drugo mislimo. Kakva su vaše iskustva? Ja takva iskustva nemam, zato što upravo kažem vam, osobe koje sam vam nabrojila su mi baš pravi prijatelji, a oni su svi iz Dubrovnika. Znači, da ja takvu vrstu iskustva nemam, dapače, ja mogu govoriti samo o pozitivnim stvarima kada je Dubrovnik u pitanju, izuzev što me ražaloste neke situacije, kao kad neki ljudi dođu i kupe neku nekretninu u gradu pa devastiraju jednu renesansnu palaču, onda počnem plakat od muke. Što sam, uzmimo, neki dan vidjela u ulici Marojice Kaboge. To me baš isfrustriralo, jeli? Da netko dođe u ovakav grad koji je ono dragulj, biser zapravo naš arhitektonski, da se uništi na takav način zbog, ne znam, par kvadrata više, da se proširi od onoga što je uobičajeno. Ja mislim da bi ljudi trebali sa velikim dignitetom prilaziti gradu, i oni koji jesu u njemu, ali i oni koji dolaze, zato što je stvarno ljepota Dubrovnika je takva da ostavlja uvijek bez daha. Ja stvarno svaki put kad dođem, a često dođem, iznova se divim toj ljepoti, tom skladu, i mislim da je stvarno da smo imali sreću da je Dubrovnik dio naše kulturne baštine. Negdje sam jedanput pročitala, netko je pametan rekao, mislim da je Tonko Marojević rekao, da jezik kojim je pisala Vesna Parun treba biti počašćen. Ja kažem, država u kojoj je Dubrovnik treba biti počašćena, i zato što stvarno imamo nešto što je tako vrijedno, ne samo u smislu kamena, nego u smislu genija ljudi koji su uložili svoj napor, trud,
trud, znanje, da bi stvorili jedan takav sklad, jednu takvu ljepotu koja godinama zadivljuje ne samo nas koji živimo tu u Hrvatskoj, nego i ljude iz cijelog svijeta koji dolaze. Vidim da je grad pun turista, što me jako veseli. Nadam se da je i privatnom smještaju da su ljudi dobili goste, da nisu samo u hotelima. Evo, mi nekako tu ljepotu zapravo uzimamo zdravo za gotovo kad tu živimo. Lijepo je uvijek se iznova podsjetiti, a podsjete vas i naše panoramske kamere u kakvom divnom gradu živimo. Hvala još jednom što ste bili naša gošća i lijepo nam se odmorite u Dubrovniku. Hvala vam na pozivu i pozdrav svim vašim gledateljima. Dragi naši gledatelji, ostanite još i dalje uz naš program, družimo se vrlo kratko, ali još ćemo se ugostiti nekoliko ljudi, dakle bit će zanimljivo sve do 12 sati. Dragi naši, evo nas još uvijek u Wine & Tapas baru Rea Silvija. Ostalo nam je još samo malo vremena za bit ovdje, barem ovako u eteru. Ostaćemo se mi družiti, ja pretpostavljam još malo i nakon toga. Ali ostalo nam je reći jedno veliko hvala našim današnjim domaćinima. S nama su Matea Pulić i čovjek koji je pripremio sve ono što je ponuđeno današnjim gostima i nama ovdje, Antonio Žuvela. Glavni šef ovdje, sam dobro rekla? Jesu, dobro ste rekli. Evo, što smo mi ponudili danas našim gostima? Niko, sigurna je stvar da niko odavde danas gladan nije pošao. Bajde, barem nešto da smo napravili. Ponudili smo vam tri vrste naših selekcija, znači to je bila riblja selekcija, selekcija sireva i mesna selekcija. Uz to smo ponudili naše selekcije mini burgera, isto je tako. I uz mini burgere smo ponudili bruskete, znači male zalogajčiće, sve ukupno ovo bi bio nekakva prezentacija tapasa i nadam se da ste bili zadovoljni svi. Ja ne znam, ja to nisam vidjela, to je cijelo vrijeme iza leđa meni. Mi samo gledamo, dragi gledatelji, ako vi mislite da mi jedemo, ne jedemo, ali zato ćemo mi ostati kad ovaj program završi, jel tako? Tako je. Jesmo li vam smetali danas? Niste, bilo nam je zadovoljstvo da smo imali priliku vas ugostiti, eto, nadamo se da će se ponoviti. Evo, jedno veliko hvala i kad ćemo opet doći? Kad mislite sutra? Sutra. Hvala vam puno, još jedan put. Ja vjerujem da ćemo se u ovoj ljetnoj sezoni još jedan put podružiti ovdje kod vas. A i našim gledateljima bih poručili da ako su i sad u žiru, da navrate do Re Silvije i općenito da dođu ovdje. Zaista je ugodno, ukusno, nema riječi. Dragi naši gledatelji, evo pred samim smo krajem emisije Uživo. Eto ljeto i eto baš nam je nekako proletjelo, kao što ste vidjeli, bilo je jako puno gostiju. Nekako je sve bilo u znaku glazbe, u znaku prvog dana ljeta. Tako je to kad je svjetski dan glazbe. A upravo nekako i s tim svjetskim danom glazbe započinje i nova glazbena emisija na našoj televiziji sutra o 21 sat. Zove se Večernja gaža, a vodit će je naša Andreja Žarak i tko još? I kolega Rafael Barkiđija, kojeg ovog puta moram pozdraviti jer momak je ipak malo sumio nogu pa nije mogao doći k vama u emisiju. Ali dobar je kolega i suradnik i moram reći da ako će iziti jedna emisija biti više bloopersa, to stvarno ne vjerujem. Mislim da je stvarno na sceni dobra zezancija emisiji, tako da bit će jedno dobro raspoloženje u toj emisiji. Nekako ćemo se s vašom emisijom pripremati za lude večernje izlaske. Ovaj put gost je bio Davor Rundek. Zašto si to morala otkriti? To smo htjeli ostaviti kao tajnu, ali da, bio nam je... Nije. Nije. Ispričavam se. Nije. Tko je to? To ti je jedan gospodin koji je poznat u Hrvatskoj, poznat kroz cijelu regiju sa svime i sa svojim nekakvim izdanjima od Haustora, od Kargotrija, od svih mogućih. Čak je radio jedno vrijeme i za kazalište i za filmove i pričao jedno dobrih 10 minuta, ali moram reći da mi je bilo draže s njime sjest nakon toga, popit piće i ostati s njime još jedno sat vremena i reći da je tako jednostavan i ležeran čovjek što se toga tiče, a svakako njegov koncert koji je nastupio iza toga bio fenomenalan. Pa drago da mi zapravo to tako nekako ispadne, uvijek su ti ljudi koji su najveći glazbenici zapravo privatno vrlo jednostavni. Moram Andreja najaviti, neće biti dio tvoje emisije, međutim večera se održava MOBA u Čilipima u Konavoskom polju.
poju, nisam pogriješila, nastupaju Elemental i Vojko V. Mi imamo naravno dvije karte koje ćemo također podijeliti putem našeg Facebooka, zato kad završi ova emisija, obavezno na Facebook dijelimo vam, kao što ste sami mogli zaključiti, svašta. Tako je, svašta nešto bit će na Facebooku, nemojte propustiti ništa od toga. Nama je vrijeme iscurilo, ja pretpostavljam već, lagano nam dolazi i ono vrijeme kad vam moramo reći hvala na pozornosti, bilo je puno toga i ovog petka, već pripremamo puno lijepih stvari za idući petak. Tako je, a ako ste se tek sad uključili, nema veze, jer mi ćete gledat ćete nas ponovno u reprizi od 22 sata, mi vam nikako ne silazimo s te televizije, ne možete nas propustiti sve da hoćete. Hvala vam hvala. Puno što ste bili s nama, hvala tebi Andrea, hvala. Idemo mi sad nazad u redakciju, ovo naše druženje ne prestaje. Lijep pozdrav, doviđenja. Doviđenja.